Za liječenje 23-godišnjeg Nikole Raguža održana su brojna druženja, koncerti i natjecanja. Mukotrpan rad, upornost i volja za životom Nikoli su pružili mogućnost za novi stisak ruke, nove korake, novi osmijeh. Ali Nikola ponovno treba našu pomoć. Operacija će se održati u Beču 15.3. presađivanje matičnih stanica. Ta operacija ni košta oko 14.000 eura. Vjerovatno neće biti samo jedna, jer pretežno budu 2-3 puta se to radi. Pa evo, pošto nismo u mogućnosti toliki novac uplatiti, pozivam sve ljude dobre volje koji mogu da nam pomognu za liječenje našega sina Nikole. Hvala unaprijed svima. Nasmijan i pun volje za životom, Nikola čeka ljude dobrog srca. Ova operacija matičnih stanica bi značila, mislim, puno za Nikolu, da bi se obnovile te neke ćelije koje su stradale. Pa mislim poslije toga da će biti puno bolje. Ukoliko želite pokazati veliko srce, sredstva možete uplatiti na ime oca Pave Raguža s naznakom za pomoć Nikoli Ragužu. Uplate možete izvršiti na ove brojeve računa. Ukoliko uplaćujete iz inozemstva preko interneta, potrebno je još navesti i adresu Ortiješ 52 88 000 Mostar, BiH. Hvala sinovnim ljudima. Pred Ragužima je velika borba, no uz pomoć dobrih ljudi, nemoguće za Nikolu i njegovu obitelj ne postoji.